Dvije dizalice posljednja su investicija na riječkom lučkom području. Vrijedne su 5 milijuna eura. Plan je ulagati i dalje. Rijeka bi prema viziji vlade do kraja desetljeća trebala imati svjetsku luku i suvremenu željezničku vezu prema Mađarskoj. Vedran Devčić lukom upravlja 10 mjeseci i kaže lakše je raditi jer su svi na istoj strani. U gradu, županiji, na državnom nivou najjača stranka je SDP. U samom sustavu luke, dakle što Luke Rijeka d.d., što Jadranskih vrata, što kooperanata koji direktno za nas tu rade, preko 1000 ljudi dnevno u tom poslu. Plus, dakle, svi koji se nadovezuju, tako da definitivno može se reći da je to jedna žila kucavica grada Rijeke. Rijeku od prometnih gužvi spašava obilaznica. To je jedna od najvećih novosti u gradu u posljednjih 10 godina. Tijekom godina Riječani su se nagledali mnogih promjena u vlastitim životima, no promjene na političkoj sceni ovdje nisu vidjeli. Posljednjih 20 godina Rijekom vlada Socijaldemokratska partija. Posljednjih 13 na vlasti je isti gradonačelnik Vojko Obersnel. I krenuo je po 5. mandat. Na čelu je 7-člane koalicije stranaka, po struci magistar znanosti. Predrag Šustar kandidat je Hrvatskih laburista, biologije i filozof, dekan Filozofskog fakulteta u Rijeci. Nikola Ivaniš, treći po anketama, doktor je medicine i predsjednik Primorsko-goranskog saveza. U Rijeci su iznenađenja rijetkost, kaže kolumnistica Riječkog dnevnog lista Tihana Tomičić. Prema posljednjim anketama pobjeda sadašnjeg gradonačelnika u prvom krugu ovisi o 1 do 2% poena. U Rijeci je stvarno teško očekivati iznenađenja na političkoj sceni. Jednostavno ovaj kraj ima tu neku tradiciju antifašističku i SDP je ovdje stvarno, to je baza SDP-a, to je činjenica. No baza s proračunom, koji se, kaže Tomičić, sve slabije puni, iznosi više od 100 milijuna eura. Vladajućima ne ide u prilog ni statistika o nezaposlenima. Svaki 9. stanovnik je na burzi rada. Pa Rijeka je danas u jednoj stagnaciji. U stvari nismo mi baš oduševljeni sa standardom koji danas imamo. Iz Rijeke je otišlo oko 16.000 stanovnika od zadnjeg popisa stanovnika. 40.000 radnih mjesta je kroz 10 godina nestalo. Nestaće još nekoliko stotina nakon vjerojatne privatizacije riječkog brodogradilišta 3. maj. Knjiga narudžbi ovdje je trenutačno prazna, pa strojevi češće ne rade nego rade. Druga je slika na Riječkom sveučilištu. Ovaj grad ima jedan od najmodernijih studentskih kampusa u državi. To je, čini se, nešto što Riječani cijene. Mladima posvetiti više pažnje, zapošljavanje, odgoj i najviše slobodno vrijeme da utroše u pametne stvari. Što očekujete za Rijeku i za sebe? Da nastavi kako je počela, onako europski. Do nedjeljnih lokalnih izbora vremena je još malo. Građani biraju i odlučuju žele li promjene ili isti politički brod usidren u ovoj luci u naredne 4 godine. Ivana Brkić, Al Jazeera, Rijeka.